Drugi plivački kup održao se na bazenu sveučilišnog kampusa u Rodoču. Turnir je bio namijenjen svim studentima Mostarskog sveučilišta u cilju popularizacije plivanja. U plivačkom kupu sveučilišta u Mostaru u organizaciji sveučilišta Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti, studija kineziologije te plivačkog kluba Zrinski nastupili su studenti sa sveučilišta u Mostaru. Sa svih sastavnica sveučilišta je bilo studenata i to su oni koji vole plivanje, koji su zaljubljenici u plivanje ili bivši plivači, a svrha je popularizacija plivanja. Nastupilo je preko 50 studenata koji se natjecali u 6 disciplina. Od 50 metara kraul, 50 leđno, 50 prsno, 50 leđno, 25 metara delfin, sve za muškarce i žene, te štafete 4x25 mješovito i 4x25 kraul. Za najbolje plivače na drugom plivačkom kupu proglašen su Mija Krmek i Nikša Lilović. Kupala sam na 100 mješovito i 25 delfin i obje sam pobjedila. Zadovoljna sam s natjecanjem, bilo je super, bio je veliki odaziv. Ove godine smo imali više plivača, više sudionika. Ja sam eto plivao 50 kraul i 25 delfin i štafetu 4x25 mix. I također htio reći da smo osnovali znači plivačku sekciju sveučilišta u Mostaru, koja je razlog zbog kojeg je ovo organizirano. Plivanje u današnje vremenu je jedno od najvažnijih životnih vještina. Kada osoba nauči plivati i sigurno boraviti u vodi, njezin život se zauvijek mijenja. Znanje plivanja omogućava uživanje u vodenim aktivnostima te različitim vodenim sportovima.